tema o razgovorima prošloga tjedna u Briselu, te najava niza aktivnosti naših ministara koji su aktivni i angažirani po različitim temama diljem Hrvatske. Evo, to je ukratko ono što najbitnije tema je po pitanju toga. Vezano dakle za proces cijepljenja, slušamo da zapravo da se više zemalja privremeno obustavlja cijepljenje AstraZeneca i cjepivom. Kakav će biti potez Hrvatske? Možemo li očekivati sličan scenarij? Pa mi smo u kontaktu cijelo vrijeme i sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, sa naravno Ministarstvom zdravstva, s ministrom Berošem, naš predstavnik Halmed, ravnatelj Halmeda, Siniša Tomić, danas je sudjelovao na sastancima EMA na kojima se raspravljalo o tome što dalje s obzirom na ovih nekoliko nuspojava koje su se dogodile diljem europskih zemalja, gdje u ovom trenutku neke države iz mjera opreza donose odluke o privremenoj obustavi cijepljenja cjepivom AstraZeneca. U ovom trenutku naš stav je da treba temeljito ispitati da li ima bilo kakvih razloga da temeljem dosadašnjih saznanja i u Hrvatskoj se ide u tom smjeru. Mi to znamo da je Pfizer u prednosti. Ne krivim ja vas, ali neko je očito prosimo neko loše stavio unutar struke. To su odluke koje se donose na razini struke, dakle Ministarstvo zdravstva, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, epidemiolozi, ljudi koji se bavi time, koji nam mogu dati indikacije kako i koliko naručivati. Ja ću još jednom ponoviti. U tom trenutku kada su inicijalne narudžbe krenule, nitko nije imao niti uopće osjećaj da je moglo doći do problema u procesu proizvodnje.